nekakve argumente zašto je upravo najbolji kandidat? Pa kad nemaš argumenata, onda je najbolje šutjeti. To su upravo vladajući danas napravili. Nismo čuli niti jedan valjani argument zašto bi on trebao biti, zašto je izabran na čelo državnog odvjetništva Republike Hrvatske, ali jasno je svima. Jasno je svima da je njegov glavni zadatak očigledno zaštita inicijala AP koji se spominju upravo u porukama gospođe Josipe Rimac. Znači, to je očigledno glavni cilj i zato je postavljen i zato vladajući insistiraju da što prije prihvati dužnost glavnog državnog odvjetnika, a Zlata Hrvoje Šipek što prije napusti tu dužnost kako bi upravo inicijali AP bili zaštićeni. To je glavni razlog. Ja sam rekao evo, danas tu u raspravi, nažalost, evo, kakva nam je vlast, tako nam je državno odvjetništvo, odnosno glavni državni odvjetnik, takav nam je i Ustavni sud, zarobljene institucije i ovome više nema kraja. Ovo već više liči na autokratske režime Srednje Afrike ili daleke Azije nego na pravno uređene europske države. Premijer je jučer se osvrnuo, odnosno poručio DORH-u da neka rade svoj posao, neka se drže svojih ovlasti, a ne petljaju rad vlade. Može li se to shvatiti kao prijetnju? Naravno. Da, pa ovo je nečuveno. Ovo je nečuveno. Mislim da otkako je Hrvatske države i uspostave DORH-a, niti jedan premijer, niti predsjednik države se nije usudio na ovaj način direktno prijetiti državnom odvjetništvu. To samo govori da želi da državno odvjetništvo bude pod njegovom kontrolom. Znači, ja smatram da ovo nečuvena izjava i očekivao sam da će itko reagirati iz državnog odvjetništva, a možda će reagirati sad gospodin Turudić kao novi državni odvjetnik, pa ćemo se usprotiviti. Što vi dakle mislite, da do sad nije pod kontrolom političkom državnog odvjetništva, da Zlata Hrvoje Šipek neovisno radi, ali da će odlučiti vidjet ćemo koliko? Ne, državno odvjetništvo je, nažalost, i prije bilo dobrim dijelom pod kontrolom, a vrhunac će upravo biti u mandatu Ivana Turudića. Zašto vrhunac? Mislite da će biti gori od svih prethodnika? Ne, zato što je jasno vidljivo da je čovjek vrlo usko povezan sa HDZ-om, sa čelnim ljudima HDZ-a i da htio ne htio će neke stvari stavljati po strani kada to bude očigledno vladajućima odgovaralo, jer mislim da si nitko nakon ovoliko medijskog pritiska i novih informacija koje svakodnevno izlaze i kompromitiraju sada već novog državnog odvjetnika, se ne bi osudio ići u njegovo imenovanje, osim HDZ-a, osim s jednim jasnim razlogom da se neke osobe u samom vrhu stranke zaštite od potencijalnih progona. Ja sam glasao protiv. Ja bih rekao ovako, mislim da je i dio zastupnika iz HDZ-a koji iole imaju savjesti su pognute glave glasovali za Ivana Turudića jer im je tako narađeno od AP-a, kako bi se upravo zaštitio taj AP. Zašto